ja sam deblokirala pregovore, došla sam na čelo vlade kad sam deblokirala pregovore, tako da smo riješili jedno veliko i teško pitanje granice koje je punih 18 godina do tada između Republike Slovenije i Hrvatske nije bilo riješeno. Zašto? Zato što nije bilo političke odlučnosti da se to riješi. Jer vi ne možete rješavati teško pitanje kao što je granica tako da jedna i druga država, ja sam to ovako malo u šali govorila, tako da svaka strana ostvari 180% onoga što želi. Dakle, morate ići putem kompromisa. Dakle, ja sam uspjela deblokirati pregovore, ali onda u pregovorima neprekidno preuzimati neke obveze koje možete preuzeti tek onda kad ste potpuno svjesni i odlučni da to želite preuzeti. Jer tu u pregovorima nema pregovora sa figom u džepu. Dakle, nema pregovora tako da jedno govorite, drugo mislite, a treće radite. Morate biti potpuno iskreni i potpuno odlučni ako ste sigurni da želite europskim putem. Oko vašeg problema sa Slovenijom, je vam neko pomogao ili ste imali vi vašu ponudu i koliko vas je to koštalo politički, recimo? Mene osobno? Pa je, dakle, kad smo gospodin Pahor i ja došli do nekog rješenja, a rješenje je bilo da idemo da idemo na arbitražni sud i da arbitražni sud sudi prema međunarodnom pravu i to od trenutka kad Hrvatska potpiše pristupni ugovor, znači kad de facto već postajemo članica Europske unije. Protiv toga su se naravno bunili mnogi. Tadašnja opozicija koju je vodio sadašnji premijer gospodin Milanović. Mene kao političarku desnog centra su napali i neki crkveni krugovi, što je za mene bilo iznimno teško, jer je to meni oduzimalo dah, ono što se zove dah, jel? Međutim, ja sam bila sigurna da bolje od tog rješenja nitko ne može dogovoriti. Zato što vi ne možete, dakle mi smo konstatirali da se mi sami nećemo dogovoriti točno gdje ta granica ide. Znači to morate prepustiti, ja sam danas više nego ikada sigurna da je to dobro rješenje. Dakle, suci koji sude po međunarodnom pravu presudit će jednog dana i to će biti konačno. Rješenje tog pitanja je bilo dakle svih uvjeta da mi nastavimo, jer je Hrvatskoj od 35 poglavlja, znači 35 velikih tih procesa koji su bili pred nama, blokirala čak 14. Dakle, vi ne možete krenuti naprijed ako u 14 poglavlja stojite na mjestu. Fama je da je netko tu osobito pomagao. Mi jesmo naravno imali potporu naših saveznika jer je Hrvatska već bila članica NATO saveza, prije toga Slovenija također. Međutim, nitko nama nije crtao rješenje. Rješenje smo mi morali sami dogovoriti i nositi političku odgovornost, jer je to značilo da i taj sporazum je morao proći i Hrvatski parlament i Slovenski parlament. Znači, u Hrvatskoj konkretno je za taj sporazum na kraju glasala i oporba. Bez toga mi ne bismo, niti bih ja naravno mogla to predložiti da potpišemo taj sporazum. Tako da, dakle, ja uvijek ističem da je nužno da se pojave političari koji imaju malo više hrabrosti od uobičajene i da onda naprave, bez obzira, naprave najbolje što je moguće. Mene je to koštalo, naravno, a vjerojatno ste vi pratili također nakon potpisivanja tog sporazuma, bivši premijer Sanader koji je otišao bez objašnjenja, tada, znači ja sam potpisala taj sporazum krajem 2009. a on je pokušao se vratiti početkom 2010. i rekao je upravo da taj sporazum je veleizdaja, znači da sam ja veleizdajnica, da sam izdala državne interese i tako dalje. Tako da to košta i košta me naravno i danas, ali pogotovo jer sam ja politički dala veliku potporu
borbi protiv korupcije i kriminala. Šta preporučujete Makedoniji i makedonskim političarima kako da izađu iz ovog lavirinta u kojoj smo se našli sa Grčkom i problemom s imenom? Već sam vam rekla kad smo počeli razgovor da mi je dvoje makedonskih studenata koje sam srela u Ljubljani rekla da bi rado da dođem u Makedoniju pomoći s obzirom na svoje iskustvo u pregovorima. Savjet je jednostavan. Prije svega, vodeći političari u Makedoniju se trebaju dogovoriti i odlučiti je li im zaista taj europski put važan, jesu li se za njega opredijelili, dakle želi li Makedonija u Europsku uniju, ja vjerujem da da. I onda odlučno prionuti poslu, dakle oko rješavanja tog, evo recimo kamena spoticanja, donijeti odluke na koji način će se to rješavati. Ne može se ići u bilo kakve pregovore tako da ostvarite sve od onoga što ste vi htjeli. Tu treba hrabrosti jer treba naravno objasniti narodu, građanima zašto je neka vrsta kompromisa dobra kad se želi ostvariti neki viši cilj. A ja mislim da je viši cilj uvijek evo ta zajednica europskih država i naroda koja je, ponavljam, omogućila i u velikoj krizi, ja mislim da je zato najbolje na tom primjeru tumačiti zašto je važno biti u Europskoj uniji. U velikoj krizi su i oni koji su upali u velike nevolje lakše prebrodili zahvaljujući toj obitelji. Tako da, dakle, važna je odluka. Važna je politička odluka. Važna je odluka vaših političara. Žele li problem zaista riješiti ili smatraju da je bolje održati to neko stanje, status quo. Vi ste pregovarali sa zemljom članicom, mi imamo problema sa zemljom članicom. Istovjetna je situacija. U kojoj mjeri to vas stavlja u jednoj poziciji inferiornoj? U velikoj mjeri, zato što je, ja ću govoriti o hrvatskom primjeru. Dakle, ja sam došla na čelo vlade u vrijeme krize i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Svi su bili zaokupljeni krizom i nitko se nije zapravo bavio Hrvatskom. Dakle, nitko se nije potrgao u Europskoj uniji da sad mi riješimo problem sa Slovenijom pa da krenemo dalje pregovarati. To je bila naša stvar. Meni su i na prvom razgovoru kad sam postala premijerka rekli ako riješite problem sa Slovenijom, ići ćete dalje. Ako ne riješite, nećete ići dalje. Dakle, nitko nije zainteresiran, ni tada bio za proširenje, pogotovo nije ni sada. Dakle, vi morate, svatko onaj koji želi, mora to shvatiti. Dakle, neće tu biti neke velike pomoći u smislu da će vam rješavati probleme. Nitko umjesto Hrvatske nije rješavao hrvatske probleme. Samo Hrvatska, takako da kad saveznici, prijatelji, zemlje prijatelji, kad vide da vi ulažete veliku energiju i veliku snagu i da ste odlučni, da će onda još više prisnažiti u smislu eto mi vas podupiremo. Ali vaše probleme neće rješavati nitko drugi nego sami. Dakle, problem sa Slovenijom, da nisu riješile Slovenija i Hrvatska, ne bi rješavala ni Njemačka, ni Švedska, ni Italija, ni bilo koja druga zemlja. Kažu tamo se radi o vodi, teritoriji, teško je, a u našem slučaju mnogo teže se radi o imenu. Da. Ja mislim da nijedan problem nije nerješiv. Nijedan. Ali treba imati odlučnosti i stati pred ljude i reći gledajte, drugačije se ne može, imamo jedno srednje rješenje. To ne bih naravno željela da bilo tko u Makedoniji shvati da ja sada dajem neke savjete. Lako je davati savjete. Dakle, ja samo pokušavam reći iz svoga iskustva zato što bih voljela i osobno bih voljela da riješite te probleme i da vas možemo poduprijeti snažno na tom europskom putu. Kao što znate, Hrvatska je još u moje vrijeme, dok sam ja bila premijer, u parlamentu donijela odluku u jednoj deklaraciji da nijedno pitanje, bilateralno pitanje sa zemljama susjedima, odnosno bivšim državama gdje smo bili u jednoj davno prije zajedno u nekoj državi, neće stavljati kao
ograničenje. Dakle, dapače da ćemo davati snažnu potporu i evo, voljela bih da tu potporu stvarno možemo sada i dati da idete korak dalje. Hvala. Hvala vama.